Oči su naše najvažnije osjetilo. Mnogi ljudi kažu da bi radije slabije čuli ili imali neki drugi poremećaj sa svojim tijelom, ali da ne izgube dobru vidnu oštrinu. Vidnu oštrinu treba kontrolirati čitavog života i ne samo vidnu oštrinu, nego i zdravlje naših očiju. Zbog toga što kako starimo, stari naše oko, pada akomodacijalna sposobnost naše leće. Naša leća stari sa godinama i gubi sposobnost izoštravanja slike sa daljine na blizinu. Zbog toga nakon 40. godine su potrebne naočale za rad na blizinu, takozvana starosna dalekovidnost ili presbiopija. Upravo zbog starenja naše očne leće. Ako do toga dođe, potrebno je javiti se oftalmologu na jedan kompletan oftalmološki pregled, jer pregled vida nije pregled oka. Znači, ako imamo pregled vida, mi nismo utvrdili kakav je naš očni tlak, da li je došlo do zamućenja u očnoj leći, u staklovini, da li imamo promjene na očnom živcu ili području centra vida koji se zove žuta pjega. Znači, zbog toga je jednom godišnje obavezan pregled očiju, a pogotovo nakon 40. godine života, kada počinje to ubrzano starenje same očne leće. Ako se to i vama desilo, potrebno je javiti se oftalmologu da bi vam napravio pregled očiju i odredio najbolje naočale za prvenstveno rad za blizinu. Oni ljudi koji nose naočale i inače za daljinu, one ostaju iste. Međutim, sa godinama mijenjaju se naočale za čitanje, odnosno rad za blizinu, pa sve negdje do 60. godine raste onaj plus gdje se počinje sa plus 0,50 naočalama, a završava negdje sa plus 2, 2,5 ili 3, ovisno o dioptriji pacijenta i ovisno o poslu ili profesiji koju obavlja. Redovan godišnji pregled očiju važan je i zbog toga što se poslije 40. već počinju javljati određene očne bolesti koje ne moraju davati nikakve simptome, pa nećete znati za njih ukoliko se redovno ne kontrolirate. Tu prvenstveno mislim na glaukom, bolest povišenog očnog tlaka, kataraktu, zamućenu leću ili bolesti žute pjege koju nazivamo makularna degeneracija. Danas smo svjedoci da se te bolesti pojavljuju sve ranije i ranije, a njihovom prevencijom i ranim otkrivanjem, odnosno davanjem određenih medikamenata za njihovo liječenje, usporit ćemo napredovanje bolesti i sačuvati dobar vid do duboke starosti. Kada govorimo o katarakti ili sivoj mreni, danas smo također svjedoci da se ona pojavljuje već i u 50. godinama života. U tim slučajevima zapravo ne treba čekati da se ta katarakta ili siva mrena razvije, nego se operira u ranoj fazi. Jer je to za pacijenta bolje, lakša operacija, bolji rezultati i manja mogućnost komplikacija. Ukoliko primijetite takve simptome kao što su recimo umanjenje slike, blijede boje ili neke druge simptome koji ukazuju na poremećeni vid, vrijeme je da posjetite oftalmologa koji će onda pregledom utvrditi o čemu se radi i poduzeti prave korake da se na vrijeme bolest spriječi, liječi ili operira. U Poliklinici Bilić Vision vršimo dijagnostiku, liječenje i operacijsko liječenje ovih navedenih bolesti. Jako je važno na vrijeme otkriti te bolesti. Glaukom, na primjer, nazivaju tihim ubojicom vida, ali ako se on testovima koje provodimo u poliklinici na vrijeme otkrije, onda se vid može sačuvati do duboke starosti. Što se tiče katarakte, već smo spomenuli da je uvijek najbolje ići na samom početku na operacijski zahvat koji mi također radimo na najmoderniji način uz korištenje najsuvremenijih leća, bilo onih koje omogućavaju vid za daljinu ili takozvanih multifokalnih koje omogućavaju dobar vid na sve udaljenosti. Što se tiče makularne degeneracije, također je opet vrijeme ključno. Da li smo ju otkrili na vrijeme ili već u nekom zakašnjelom stadiju, o tome ovisi i količina vida koju ćemo uspjeti sačuvati.
Ako je ona dijagnosticirana, te promjene u ranoj fazi, mi ćemo moći davanjem određenih injekcija u oko koje sprečavaju razvoj bolesti i omogućavaju da se bolest zaustavi u tom stadiju, mi ćemo moći tada postići dobre rezultate ili barem spriječiti nagli gubitak vida. Poliklinika Bilić Vision opremljena je najmodernijom tehnologijom, pa omogućujemo našim pacijentima ne samo preglede i testove, već i medikamentozno liječenje te operacijske zahvate, one koji se provode u najelitnijim klinikama na svijetu. Oči su vaše najveće blago. One su naše najvažnije osjetilo. Stoga brigu o vašim očima sa punim povjerenjem prepustite u ruke liječnika specijalista u Poliklinici Bilić Vision.